O izmjenama izbornog zakona u našoj zemlji govori se već duže vremensko razdoblje, no razgovori su intenzivirani posljednjih mjeseci. Od odluke Ustavnog suda da odredbe izbornog zakona nisu sukladne Ustavu daleko se odmaklo, ali pitanje je koliko su stajališta blizu. Sad prognozirati jesmo daleko ili blizu, to je nemoguće. Sve zavisi od volje onih drugih. Dosta se pokazalo da pregovaramo i kako god izgledalo za javnost, da smo blizu daleko, uvijek smo daleko jer neko ne želi dogovor, onda je jasno da on neće nikad želi dogovor, a može samo birati taktike kako će to predstaviti javnosti, kako će sebe prezentirati, da li je gospodin čovjek kad kaže ja smatram da vi trebate imati svog legitimnog predstavnika, a onda ne prihvatim nijedan model koji to osigurava. Onda o čemu govorimo? Znači, govorimo o vašoj namjeri da ne dogovorite ništa, nego samo tražite model kako će to predstaviti javnost. Pogledajte samo oko čega mi toliko govorimo. Da Hrvati imaju legitimne i da biraju legitimne predstavnike. I čitav problem je svi oni koji doživljavaju, evo, možemo reći u Sarajevu posebno, kako je to najveći problem, kao što podijelio državu, onda vidite do koje mjere je došla mržnja u očima nekih ljudi ili nekih stranaka, da kažemo pojedinaca, tako da to moramo prevazići, moramo otvoriti potpuno dijalog, jasno staviti na stol. Znači, ako je problem da vas neko legitimno predstavlja na sudu ili bilo gdje drugo, onda nisam ja vama prijatelj, nisam dobro namjeran. Na tome moramo to razjasniti potpuno, mislim da smo to dobro raširili, razjasnili te sve neke mantre koje se pričale i da sad treba staviti na stol. Jesmo za dogovor u Bosni i Hercegovini, prvenstveno u Federaciji Bosni i Hercegovini, da stvorimo jedan ambijent ugodnog življenja za sve koji žive u Bosni i Hercegovini. Bez izmjena izbornog zakona ne izbori se ne mogu legitimno provesti, kaže Čavara, koji ne podržava ni ideju o njihovom prolongiranju. U HDZ-u BiH mi smatramo, nakon jednostavno to razmatraju na predsjedništvu, da mi ne želimo nikakvo odgađanje izbora, jer treba se dogovoriti, ima se vremena ako se želi, i ako se mi postignemo dogovor, pa treba izmjena izbor zakon, pa zbog ovih rokova, ok, onda u tom sam smislu pomjeriti. Ovako pomjerati samo kako bi odgodili egzekuciju eliminiranja političkog subjekta Hrvata u federaciji, mislim da je apsolutno prihvatljivo. Za ovaj tjedan najavljen novi sastanak stranaka koje pregovaraju o izmjenama izbornog zakona. Termin mu još nije poznat, kaže Čavara, ali traženje vremena kako bi se razmotrili ponuđeni modeli, za njega je to samo još jedna kupovina vremena i očigledna namjera da se napravi nasilje nad izborima. Da opet se traži neko dodato vrijeme, da oni koji su gledali te modele više od godinu dana, da im treba još tjedan dana da ih razmotri. Očigledna namjera i očigledno stalno zamotavanje u krug, očito da se ne želi napraviti, da se želi ono napraviti nasilje nad izborima, sukladno tome da izborno povjerenstvo, znate, potpuno nezakonito dopunjeno sa savjetnicima članova predsjedništva, pojedinih predsjednika stranaka i da ono sad funkcionira u funkciji tih stranaka, tako da bi se totalno diskreditirao izborni proces i onda jasno u što bi nas to uvelo, mi predlažemo stalno da ne ulazimo u tu zonu koja će, mislimo, doći u situaciju upitno, ukupno država, postojanje jezno ovako kako je sada. Mislim da nam to ne treba, jer možemo na jednostavan način osigurati da konstitutivni narod imaju legitimne predstavnike i zar je to problem? Na Hrvatskom narodnom saboru u subotu, prema informacijama, čuće se različitih prijedloga, no za Čavaru maksimalno treba iscrpiti mogućnost pregovaranja kad je riječ o budućnosti ove zemlje.